Gradska knjižnica Subotica priključila svjetskom obilježavanju 2. travnja, 2. april, to je Međunarodni dan knjige za djecu. I tako da će ovaj 6. kviz za poticanje čitanja Čitam i skitam biti realiziran pod sloganom koji je međunarodni i koji se zove Promatramo i narode kroz priču. I ovaj slogan je odabrao IBB, Međunarodno vijeće književnosti za djecu i mladež, International Board on Books of Young People, for Young People, i tako da djela koja će biti potrebno pročitati i nakon toga kao i sam kviz i pitanja su usklađena sa međunarodnom kampanjom.